samim mehanizmima spasiti da neka banka ne propadne. I to rade i to su već praktički algoritmi. Da skoro da mogu otići na... Molim? Za cijene. Utjecaj na cijene u ovom državu. Utjecaj na cijene je globalni utjecaj. Ako je ulje otišlo na 20 kuna, kako se zove, sunce kretovolje koje 90% ljudi koristi, ne masno, ono, hladno brešano, nego sunce kretovolje, obično, za nas seljake, ne. Dakle, to je skupo, ali to nije krivnja ove vlade. Međutim, to je, dakle, to je jedan dio priče. Ne mogu oni puno, nešto rade, kao što vidite, nisam, dakle, nisam bezočan kritičar, nisam krvosljednik. Dakle, neke stvari oni ne mogu promijeniti, mogu malo zaustaviti i ublažiti. Ali ovdje smo, ipak da i ja sam tu da govorim o ključnim nadležnostima i odgovornosti koje imamo. A to je obrana, sigurnost, to je Stoltenberg za kojeg želim da zna. Jer sutra mu se kao glavnom tajniku može dogoditi eksces. Neće znati šta da radi. Ako bude trebalo primjenjivati silu nad neposlušnicima u BiH, a ti neposlušnici budu Hrvati, šta bi ja trebao reći našim građanima i narodu da ćemo sjediti prekrižiti ruku. Pa sva je prilika da će biti tako. Šta možemo napraviti? Dotle se govori na ključna politika. Mislim da je stvar rezolutno prisjećena prije godinu dana kada sam prvi put ja sam išao na NATO summit u Briselu i rekao da je ovdje se pokušavaju preležeti preko ovaj radu glavu na nas. Ne možemo se izboriti ono za građansko dobar dan. Mi bi Dayton, ne možemo. Zašto ne možemo dobiti djeto? Ko to zastavio, to je zadao? Ma ne, daj mi onda američku deklaraciju na ovisnosti, daj mi američki GDP, pa ono ćemo biti zadovoljni, onda ćemo biti, ali dok nije tako, Bosna je djeto. I trudit ću, neumorno, sa sada. To je to, hvala. I još jednom Vučiću, dakle, braću Srbiji, pametu glavu. Sad ću vjerojatno opet biti ustaša. Prošli tjedan sam bio Srbin. Prosto? Nego, Beograd. Kao moram je Srbin.